simbolično je obilježen završetak radova u parku Upilama i na mostu Otpila, koji su bili izvedbeno složeni, opsežni i iznimno vrijedni. Podsjetimo, radovi na mostu Otpila izvođeni su u dvije faze. Prva je započela 2007. i trajala je do 2010. a druga se odvijela u razdoblju od 2013. do 2017. Ukupna investicija vrijedna je oko 10 milijuna kuna bez PDV-a. Svi ovi radovi koštali su više miliona eura. Samo ovi ovdje na Pilama oko 10 miliona kuna. I eto, da smo u početku znali što nas čeka, vjerojatno ne bi imali hrabrosti ući u ovo. Zbog loših vremenskih uvjeta Crveni križ Dubrovnik danas je otkazao pokaznu vježbu u Gružu kojom se treba obilježiti Svjetski dan prve pomoći. Ovogodišnja tema je nesreća u domaćinstvu koje se odnose na sve iznenadne i neočekivane događaje koji se mogu dogoditi kod kuće i u neposrednoj okolici i uzrokovati ozljede ili smrt. Domovi se često percipiraju kao sigurna mjesta, ali nažalost u njima se događa 80% svih nesreća. Na programu koncerta Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovnik upozno ljeto sinoć se u Atriju Kneževa dvora izvodila djela velikog talijanskog skladatelja Antonija Vivaldija. Ruski violinist Dmitrij Sinkovski vodio je gudački sastav Dubrovačkog simfonijskog orkestra, a pridružio im se Luka Pjanka, švicarsko-talijanski lutinjist, jedan od osnivača slavnog ansambla i Giardino Armonico. Zbog prve veće kiše koja pada na području cijele Dubrovačko-neretvanske županije i županijskog centra Dubrovnik 112 ističu kako su ceste mokre i skliske, pa se vozači mole da prilagode vožnju uvjetima na cesti i da održavaju sigurnosni razmak tijekom vožnje. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisije Novi mileni, Gruške priče te Baštinu.